Put oslobođenja, put povjerenja. Gost dnevnika u nastavku, Bariša Čolak, dopredsjedavajući Doma naroda Državnog parlamenta. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledateljima. Izjava predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragana Čovića o građanskoj državi kao islamskoj izazvala je brojne reakcije. Je li ova izjava uvredljiva za Bosnu i Hercegovinu? A čujte, kad gledate Bosnu i Hercegovinu, teško je možete gledati kao nekako jedinstveno tkivo. A nažalost, to je tako. Čitavih ovih 20 godina i nešto tražimo se, rekao bih, ne priznajemo se kao politički narod, mislim na sva, kad promatrate jedan, drugi, treći narod, naravno tu su i svi drugi građani, oni koji se ne izjašnjavaju kao pripadnici konstitutivnih naroda, ali evo sama izjava o kojoj ste rekli. Naime, koliko sam ja upratio, naravno nisam ja taj da sam odvjetnik gospodina Čovića, on najbolje zna brani svoje stavove, to pitanje se naslanjalo na uređenje Bosne i Hercegovine po principu jedan čovjek, jedan glas. Dakle, ja bih rekao da u tom smislu svakako ako bi se takvo rješenje napravilo, da je onda teško očekivati da Bosna i Hercegovina može opstati kao građanska država i ona bi sigurno bila većinski bošnjačka država. Dakle, evo, ako me pitate za takav jedan za jedan komentar vezano za takvu izjavu. Međutim, mislim da mi moramo biti svjesni da živimo u državi koja je zaista koncipirana od tri konstitutivna naroda i da će tu konsocijacijski elementi morati igrati svoju ulogu. Što prije, čini mi se, to shvatimo da će nam svima biti bolje, ali još uvijek, nažalost, izgleda to nismo shvatili. Uslijedile su oštre reakcije HDZ-a 1990 na ovakav stav Čovića, posebno oko mobilizacije hrvatskog naroda. Vaš komentar na to? Pa mislim, znate šta je mobilizacija? Jedan termin može se promatrati na ovakav ili onakav način. Sve stranke, barem do sada je to pokazalo, se u svim izborima nastoje okupiti što više biračkog tijela. Mi okupljeni oko Hrvatskog narodnog sabora, naravno da želimo okupiti što više stranaka, pa čak i bez obzira... Osim li doći do osipanja HNS-a? Ne, apsolutno neće doći do osipanja HNS-a. Znate kad može doći do osipanja HNS-a? Kad bi postali normalni uvjeti da zaista za pluralizaciju hrvatske političke scene. Nažalost, nje sad nema uvjeta za to. Kad bismo barem riješili problem sa izbornim zakonom, ja mislim da bismo tada imali i tekako mogućnost da se ta scena dodatno pluralizira, da postoji više stranaka i naravno njih i danas ima, ali one su većinom okupljene oko Hrvatskog narodnog sabora. Da li HDZ na ovaj način riskira, odnosno kvari na neki način odnose sa međunarodnom zajednicom koja baš nema razumijevanja za ovakve stavove? Ma, znate šta je problem u ovom sadašnjem vremenu i vremenu, evo, svaki put izgleda u izbornoj kampanji? Uvijek se na određene izjave odgovara izjavama ili protuizjavama, znate. I onda to dobiva jednu konotaciju koju dobiva. To sigurno nije dobro. Dakle, ako mi u ovo vrijeme spominjemo čak i rat, vjerujte, takve riječi kad se čuju sa malih, dakle kad se čuju putem elektronskih medija u Briselu, oni samo to zapamte. Ne zapamte ono drugo šta iza toga, pa čak ni u kojem kontekstu je ta riječ kazana. Zato, naravno, da bi bilo dobro da u tom izričaju svi budemo, što je moguće, da kažem, da taj izričaj bude takav da se niko ne osjeti povrijeđeni. Međutim, vidite već kakva je stvarnost u Bosni i Hercegovini. U srijedu je u Strasburu predstavljena nova strategija Evropske unije prema zemljama Zapadnog Balkana. Kako komentirate činjenicu da je Bosna i Hercegovina, pa evo prije 10 godina, bila regionalni lider u procesu EU integracija, a danas Evropska unija očigledno smatra Srbiju, Crnu Goru, da imaju možda i najveće šanse u cijelom tom procesu? Pa vidite, realnost je takva da Srbija i Crna Gora imaju najveće šanse. Zapravo Crna Gora je daleko čak ispred Srbije. Mi zaostajemo. Ja ne bih rekao da smo nikad bili lideri, ali jesmo bili. U jednom vremenu smo bili u odnosu na susjede znatno prije. Sjećam se dobro i negdje tamo prije 2006. godine kad je riječ o nekim
pitanjima na kojima smo mi bili sigurno daleko, daleko ispred naših susjeda. Sjećam se dobro, recimo, liberalizacije viznog režima. U jedno vrijeme smo bili tri koplja ispred drugih. Nažalost, onda je došlo vrijeme kad smo naglo pali, odnosno drugi su otišli ali ispred nas, što nije dobro, naravno. Znači li to da danas nismo istinski opredjeljeni za EU integraciju? Odnosno, evo, aktualna politička elita. Pa vidite, ja bih rekao da nema u potpunosti iskrenosti, jer da ima u potpunosti iskrenosti i opredjeljenja, da bismo svi radili u tom smislu. Ne bi nam trebalo sigurno tri puta više vremena, bez obzira koliko smo mi složeni kao država, ne možemo sve pravdati time da odgovore na upite ili upitnik Europske komisije ipak dajemo previše dugo, znate, to je ipak previše. Ko nije iskren u cijelom procesu? Pa mislim da se oni da se svi ti koji nisu iskreni mogu prepoznati u pravom smislu, je li se dakle ponašaju sukladno onome što govore. Prije svega tu mislim na, evo, na nas koji smo i u izvršnoj i u zakonodajnoj vlasti. Kako se ponašamo, prema kojem zakonu, odnosno je li zaista, je li nam ono što je na riječima, je li nam to i na djelu. Nažalost, mislim da nismo svi opredjeljeni. Ne znam dakle, šta je možemo nagađati, je li šta je pozadina svega toga, ali ja mislim da je veliki problem je što nemamo, po meni, riješena osnovna pitanja u Bosni i Hercegovini. Evo, sad govorimo o izbornom zakonu, nas je sve zarobio. Razumijete, kad bismo riješili neka pitanja i kad bismo koliko toliko stabilizirali političke prilike, došli do stabilnije političke situacije, to bi sigurno doprinijelo i pravnoj sigurnosti, to bi sigurno doprinijelo i otvaranju nekih drugih procesa gdje bismo daleko, daleko lakše izlazili na kraj sa onim izazovima koji stoje pred nama. Je li do raspisivanja izbora u Bosni i Hercegovini moguće pripremiti izmjene izbornog zakona? Ne da je moguće, mi to moramo napraviti. Ja čvrsto i dalje vjerujem da to moramo napraviti, jer znate, svjedoci smo Mostara i mislim da takav scenarij nitko tko je dobronamjeran ne bi trebao priželjkivati u ovoj zemlji. Ali znate gdje je problem? Problem je zato što mnogi akteri koji sudjeluju u ovim procesima naprosto priželjkivaju da to netko drugi uradi umjesto nas. Vi imate, evo, i ovih dana pozive od stranaka, pa i SDA, i SDP-a, još nekih stranaka, da to uradi netko drugi umjesto nas. Ne znam, visoki predstavnik, da li Središnje izborno povjerenstvo. Ja mislim da je to jako, jako pogrešno, da mi ne možemo biti kandidat, posebno ne kredibilan kandidat za Europsku uniju, ukoliko očekujemo da nam netko drugi u ovom vremenu rješava tako bitna pitanja za ovu državu i sve nas koji u njoj živimo. Hoće li Bosna i Hercegovina zaista ući u veliku krizu ako se izbori dogode, a ne izmeni izborni zakon? Pa naravno da ta opasnost stoji pred nama. Naravno da stoji. Zato ne mogu ni pomisliti da se tako nešto desi. Jednostavno želim vjerovati da još uvijek imamo toliko vremena i prostora da napravimo te ključne iskorake. Tu su stvari neka prilično, nego potpuno jasne. Znate, samo je pitanje političke volje. Koje je najbolje rješenje za izborni zakon? Pa vidite, mi smo, ovisno na šta mislite, ako je pitanje predsjedništva, onda bi bilo prihvatljivije rješenje sigurno izbor kroz parlamentarnu skupštinu. Međutim, tu, znate, morate imati saveznike za tako nešto. Ne možete to sami napraviti. Mi smo, to je naše prvo rješenje, ali očigledno ono nije bilo prihvaćeno niti aktera iz Republike Srpske, niti iz Federacije Bosne i Hercegovine. A s druge strane, naravno, ako je u pitanju izbor izaslanika za Dom naroda, onda tu imamo odluku Ustavnog suda, i to dvije odluke Ustavnog suda koje naprosto moramo uvažavati, provoditi, a ne pozivati se, primjerice radi, ne znam, Ustavni sud nije prihvatio stajalište Venecijanske komisije ili OHR-a. Mislim da to zaista ne doprinosi rješenju problema, nego odluku Ustavnog suda kao tako treba provoditi. A ona je vrlo jasna. Dakle, legitiman izbor i legitimno predstavljanje i izaslanika za Dom naroda, a isto tako i članova predsjedništva. Kako komentirate, odnosno kako vidite konstitutivnost Srba u kantonima sa hrvatskom većinom, ali evo i obratno? Pa vidite šta je. Znate kako, Ustavni sud Bosne i Hercegovine je davno donio odluku o konstitutivnosti na prostoru, čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. Nažalost, mi to nismo proveli niti kroz ustave federacije, a ne kroz ustave kantona. Naravno, određene stvari koje su nametnute od strane visokog predstavnika stoje kao takve, ali nismo to napravili u parlamentarnoj proceduri. Tu odluku valja ispoštovati, bez obzira šta mi o njoj mislimo.
Dakle, apsolutno je tome tako. Druga je to stvar, može li zaista netko biti konstitutivan tamo gdje je praktično u zanemarivo malom broju, ali ta odluka apsolutno, bez ta ili bilo koja druga odluka, ne smijemo odvojiti o tome trebamo li je provesti ili ne. Dakle, ona se treba provesti. Gospodine Čolak, hvala lijepo na izdvojenom vremenu za Dnevnik TV1. Hvala vama.